Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Odustajanje od kvartalnog izvještavanja o toku pregovaračkog procesa u poglavljima 23 i 24 zatvaranje sjednica savjeta za vladavinu pravo za predstavnike civilnog sektora kao i selektivna dostupnost informacija članovima radnih grupa nije su dobri za proces i predstavljaju korak unazad za transparentnost pregovora sa opštila je Jovana Marović koordinatorka istraživanja u institutu alternativa. U Turskoj su jutro su 8 sati po lokalnom a 7 sati po srednje evropskom vremenu otvorena glasačka mjesta na kojima će građani te zemlje glasati na parlamentarnim izborima javile su svjetske agencije. Na Jadranu se uoči i tokom ovog ljeta otvara 25 novih ili potpuno obnovljenih hotela što je najviše u posljednjih 10 godina. U okršaju dvije sukobljene naoružane grupe u saveznoj državi Guerrero na jugu Meksika ubijeno je najmanje 10 ljudi objavili su danas lokalni mediji. Dvojica zatvorenika osuđenih za ubojstvo pobjegla su iz maksimalno obezbijeđenog najvećeg zatvora u američkoj državi New York probivši put kroz zidove Čelija saopštile su vlasti. Konferencija Zajedno smo jači društvena integracija osoba s invaliditetom održana je u organizaciji sportskog konjičkog kluba Budućnost iz Podgorice Centra za edukativne inovacije iz Beograda Resursnog centra 1. Policija je u posljednjih pet godina na crnogorskim drumovima otkrila 40.645 vozača koji su upravljali motornim vozilima pod dejstvom alkohola. Drugi kongres pozitivne Crne Gore PCG na kome će biti izabran predsjednik članovi glavnog i nadzornog odbora i statutarne komisije bit će održan danas u Podgorici. Njemac Florian Neurkirchen popeo se na vrh Durmitora Vobotov Kuk 2523 m i to sa nosiljkom za bebe u kojoj je bila njegova petomjesečna čerkica Leja. Ovaj mali podvig napravio je sa grupom Nikšićkih planinara kojima su društvo pravili Floranova supruga i njene dvije prijateljice. Previše izgovorenih riječi za jednokratnu upotrebu učinilo je da javna riječ devalvira. Opširni je na portalu www.crna.gore.me